rekao, danas smo u vladi na inicijativu predsjednika vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića imali sastanak s dionicima nacionalnog veterinarskog sustava. To je pored Uprave veterinarstva i sigurnosti hrane Ministarstva poljoprivrede Hrvatski veterinarski institut kao ovlašteni laboratorij, zatim isto tako Hrvatska veterinarska komora koja okuplja ovlaštene veterinare te je krovna udruga za više od 2000 veterinara u Republici Hrvatskoj. To su predstavnici veterinarskog fakulteta, dakle temeljne misli, znanosti i struke veterinarske u Hrvatskoj, isto tako Državni inspektorat Republike Hrvatske koji po zakonu vodi lokalne stožere te zajedno s ovlaštenim veterinarima i veterinarskim tehničarima provodi eutanazije svinja s kliničkim slikama ili potvrđeno bolesnih svinja na terenu. Također tu su bili predstavnici poljoprivrednika okupljeni u Hrvatsku poljoprivrednu komoru i Hrvatsku gospodarsku komoru te predstavnici drugih ministarstava koji pomažu značajno i bez kojih se ne može zamisliti proces suzbijanja ove teške visoko zarazne bolesti. Kad govorim teške, govorim onda o ekonomsko-socijalnim posljedicama. Prije svih spomenut ću naravno Ministarstvo unutarnjih poslova. Tu su također bili potpredsjednici vlade s kojima zajedno kreiramo mjere koje trebaju ublažiti socioekonomske posljedice ove bolesti. Na današnjem sastanku, što se tiče struke i suzbijanja bolesti, čini mi se da je prilično jednoglasna potvrda svih mjera koje se provode, najprije naravno od strane struke, a to će i predstavnici nešto bolje i jasnije reći, zatim isto tako od strane predstavnika poljoprivrednike. Bili su nazočni putem video poveznice, isto tako i župani, gdje se kuga pojavila, pa ćemo reći. Što se tiče Vukovarsko-srijemske županije, gdje je epidemija najraširenija, s obzirom i na situaciju da se ona nalazi između Srbije i Bosne i Hercegovine, gdje imamo također snažnu epidemiju u 2023. godini, da je riječ o županiji u kojoj je jako visoka, velika, oprostite, gustoća ekstenzivnog uzgoja. Dakle, bio je tu župan Dekanić, to je županija u kojoj se bolest pojavila odmah praktično na tri mjesta, što je uzrokovalo jednu široku i veliku zonu ograničenja. Potvrdilo se poslije, s obzirom na smjer bolesti, da smo postupali ispravno. Također, župan Brodsko-posavske županije u kojoj se bolest potvrdila u srpnju na tri slučaja i gdje imamo dobru epidemiološki, rekla bi, situaciju. Do dana današnjeg ostala su takva tri slučaja u dvije jedinice lokalne samouprave. Na posljedku župan Osječko-baranjske županije gdje se bolest pojavila posljednja, gdje se, kad govorimo o ove tri županije, u općini Semeljci. Epidemiološki to nije neočekivano, s obzirom da je riječ o općini koja graniči s Ivankovom, gdje imamo u posljednje vrijeme bolesti. Socioekonomski je naravno vrlo ozbiljno, s obzirom na najveći značaj za hrvatsko svinjogojstvo koje ima Osječko-baranjska županija, koja broji, evo, po nekim pokazateljima, oko 350 tisuća svinja. Dakle, sve mjere koje provodimo su se potvrdile. Još jednom su se veterinari osvrnuli na netočne informacije koje zbunjuju hrvatsku javnost. Cjepiva nema, lijeka nema, uloženi su silni milijuni eura kako bi se nešto na tom tragu pronašlo, no do današnjeg dana nažalost nije. Smrtnost je gotovo 100%, a opasnost u Hrvatskoj je značajna s obzirom na koncentraciju svinjogojstva u dvije županije na granicama na kojima jesu i koje graniče jedna s drugom. S tim u vezi potrebno je reći da su mjere donijele određene učinke, da bilježimo stagnaciju slučajeva u Vukovarsko-srijemskoj županiji. To se vidi po svim grafovima iz tjedna u tjedan, no valja biti oprezan.
Zahvalila bih Ministarstvu unutarnjih poslova, posebno i Državnom inspektoratu, koje naravno provode vrlo velike radnje na suzbijanju ilegalnog prometa, jer to je ono što je najrizičnije u ovakvom trenutku dok se mjere provode dobro kako se provode. I evo, ostalo će reći moje kolege. Hvala ministrice.